Pozdrav, danas crtamo uzorke, a slikamo temperama. Pripremite se za rad. Zaštitite površinu na kojoj ćete raditi. Pripremite tempere, paletu, kistove i čašicu, te hrapavi papir na kojem ćete slikati. Zaustavite video i pripremite se za rad. Tempera je gusta slikarska tehnika koja se razrjeđuje vodom. Tempere najčešće kupujemo u tubama. Boja je pokrivna, to jest nije prozirna. Za nanošenje tempere koristimo tvrdi, plosnati ili okrugli kist. Kao podloga za tempere služi hrapavi papir. Prije nego što krenemo raditi s temperama, ponovimo što smo do sada naučili o bojama. Boje razlikujemo po vrstama. To su čiste boje iz spektra, odnosno dugine boje. Crvena, žuta, plava, zelena, te njihova miješanja. Plavo-zelena, zeleno-plava itd. Boje imaju svoja svojstva, odnosno vrstu, ton i čistoću boje. Na primjer, ako plavoj dodajemo zelenu, dobit ćemo plavo-zelenu. A ako zatim dodamo ljubičastu, dobit ćemo s druge strane plavo-ljubičastu boju. Tako smo dobili dvije nijanse plave boje. Postupak možemo nastaviti dodavajući sve više zelene i ljubičaste boje. Ton je svjetlina neke boje. Plavoj boji s jedne strane dodajemo bijelu, a s druge strane crnu boju. Tako dobivamo tonsku skalu od tamno plave do svjetlo plave boje. Boji možemo oduzimati čistoću, dodajući joj sivu. Čistoj plavoj postupno dodajemo sivu, čime je degradiramo u sve bljeđu plavu, dok boja na kraju ne iščezne i ne postane siva. Nijanse su male promjene unutar svih triju obilježja koje boja ima, vrste, čistoće i tona. Tonskim prijelazima boje smatramo posvjetljivanje, odnosno potamnjivanje čiste boje. Jako svjetle nijanse boje su suprotne u odnosu na njene tamnije varijante. Tonove boja možemo povezati s rednim brojevima ili s izmjenom dana i noći. U oči promjene boje na djelu Pabla Picassa, stari gitarist, prema vrsti, tonu i čistoći. Plava ponegdje prelazi u zelenu, imamo svjetlije i tamnije tonove plave boje, te promjene u čistoći boje. Pravilna i nepravilna izmjena varijacija nekog predmeta, oblika, boje ili zvuka zove se ritam. Primijetite ritam na uzorcima. Također, ponavljaju se i glazbeni tonovi, nizovi brojeva, a promjene su vidljive i u izmjenama dana i noći, tjednima, mjesecima. Današnji je zadatak mijenjanjem čistoće boje temperom naslikati izmišljeni uzorak. Na papiru iscrtamo uzorak koji nam se najviše sviđa. Obojit ćemo ga odabranim bojama, ali tako da mijenjamo boji čistoću. Po dva polja moraju biti obojena istom bojom, istom nijansom. Oslikavanjem oblika stvorit ćemo određeni niz, ritam, kojeg trebamo ponoviti. Odaberite dvije ili više boja koje ćete degradirati. Ritmično prema nacrtanom uzorku te ponavljati.
pazite na ostvarivanje ritma. Zaustavite video, nacrtajte uzorak i oslikajte ga, mijenjajući čistoću boji. Svoj rad fotografirajte, fotografiju pošaljite svom učitelju ili učiteljici. Koju likovnu tehniku smo danas koristili? Danas smo koristili likovnu tehniku tempera. Kakav kist upotrebljavamo za nanos boje? Za nanošenje tempere koristimo tvrdi, plosnati ili okrugli kist. Koji je bio današnji zadatak? Današnji zadatak bio je mijenjanjem čistoće boje temperom naslikati izmišljeni uzorak. Koja je vrsta likovne tehnike tempera? Tempera je slikarska likovna tehnika. Kako se boje izmjenjuju na radovima? Usporedi. Jeste li zadovoljni svojim radom? Promotri i uoči. Cijela slika je načinjena od nijanse koje boje. Uoči svijetle i tamne tonove boje. Uoči čiste tonove boje te degradirane tonove. Hvala na pozornosti i pozdrav!